Dunavski raj ima novu opremu za terapijsko jahanje. Djeca s poteškoćama u razvoju senzornu sobu, a budući glazbenici nove instrumente. Za sve ove donacije zaslužna je tvrtka Pevec u suradnji s udrugom RTL pomaže djeci. Ovo je zapravo jedna priča i o prijateljstvu, o ljubavi, o toleranciji, tako da ovoga znači puno i Leo i svoj djeci iz udruge koje dolaze ovdje. Leon će zahvaljujući ovoj donaciji moći jahati s novim sedlom i zaštitnim prslukom, čime će mu se znatno poboljšati kvaliteta života. Baš kao i djeci u osnovnoj školi Josipa Matoša, ova šarena senzorna soba unaprijedit će njihov senzomotorni razvoj. Pevec kao kompanija koja je relativno mlada od nastanka dioničkog društva, uključila se gotovo odmah u projekte, dakle, društveno odgovorne. Upita Miru mačka u školu. Tačka, ovo torba đačka. Malo dalje u Vukovarskoj glazbenoj školi već su isprobani novi instrumenti. Bogatiji su za pijano i nove tambure. Da, ljepši zvuk, ne znam, lakše je svirat, nisu se raspadaju stari instrumenti. Klavir imam 2 puta tjedno u glazbenoj, ali kući vježbam svaki dan. Smatram da sve kompanije koje, dakle, mogu, bi trebale se uključiti, dakle, da pomognu svima onima kojima bi trebalo pomoći, iako je to daleko premalo u odnosu na potrebe koje zaista postoje u Hrvatskoj trenutno. Dorin omiljeni kompozitor je Chopin. Od sada će njegove note moći svakodnevno svirati na novom pijanu zahvaljujući Pevecu i udruzi RTL pomaže djeci.